Vrijeme je za kratke vijesti. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu stipendija za školsku i akademsku godinu 2022-2023 za učenike i studente s prebivalištem na području Zagrebačke županije. Natječaj je otvoren do 26. listopada ove godine, a u ovoj školskoj godini Zagrebačka županija će dodijeliti 75 novih stipendija i to 45 za učenike te 30 za studente. Za 75 novih stipendista te za stare stipendiste koji su zadovoljili uvjete za nastavak financiranja u novoj školskoj, odnosno akademskoj godini, Zagrebačka županija je osigurala 2 milijuna i 120 tisuća kuna. Stipendije se dodjeljuju za svih 12 mjeseci, a iznose 600 kuna za učenike i 1200 kuna za studente. Prijave se dostavljaju osobno u pisarnicu Zagrebačke županije ili poštom na adresu Zagrebačke županije u ulici Grada Vukovara 72. Od 45 stipendija za učenike prema kriteriju izvrsnosti dodijelit će 20 stipendija, od toga 3 za zanimanja glazbenog smjera. Prema socijalnom kriteriju dodijelit će se 25 stipendija za učenike, od čega 10 za deficitarna zanimanja, kao što su petiker, kuhar, slastičar, elektroinstalater, dentalni asistent, elektromehaničar, strojobravar, bravar, limar, stolar, instalater grijanja i klimatizacije, vodoinstalater, mesar, kemijski čistač, fasader, staklar, krojač, vozač itd. Od 30 stipendija za studente prema kriteriju izvrsnosti dodijelit će se do 15 stipendija, od toga najviše 3 stipendije za zanimanja glazbenog smjera. Prema socijalnom kriteriju dodijelit će se do 15 stipendija.